Da, u Zagrebu svako malo pada kvaliteta zraka zbog ovog ili onog razloga i nije novost, ali možda jedna stručna informacija. Zagreb je do danas imao samo jednu postaju koja je mjerila čestice opasnog po zdravlja, crnog ugljika, no od jutros je drugi predstavljen na Jarunu. Prva zagrebačka se nalazi na Institutu za medicinsko istraživanje medicinu rada. Znači, jedan već preko 13-15 godina se nalazi tamo gdje se on mjeri. Tad se nije mjerio automatskom metodom, nego ručnom metodom, odnosno iz filtera lebdećih čestica, a sada smo ih nekoliko postaja su se modernizirali, znači ovo je jedna od postaja koja se modernizirala gdje imamo automatsko mjerenje crnog ugljika. A mjerenje izrazito opasnih po zdravlje čestica crnog ugljika sada će pokrivati dvije stanice. Jedna starija gradska koja se nalazi na Institutu za medicinska istraživanja i medicinu rada i ovaj novi drugi s Jaruna, ujedno i drugi dakle koji može mjeriti crni ugljik u Zagrebu. Radi se o proširenju i modernizaciji državne mreže za trajno praćenje kvalitete zraka. Projekt je financiran sredstvima Europske unije, odnosno Europskog fonda za regionalni razvoj i dio je programa konkurentnosti i kohezija 2014. do 2020. Sredstva Europe su 85%, a 15% da je Hrvatska. No kad govorimo o crnom ugljiku, riječ je primjerice o zgaranju, ako se netko grije na drva ili pali požar u šumi i tako dalje. Crni ugljik vam dolazi općenito iz različitih ložišta, znači imate ložišta i tu na Jarunu ćemo od roštiljanja i tako dalje, od ložišta malih kućnih, znači koje se lože na drva, nešto iz različitih poljoprivrednih dijelova i tako dalje. Odnosno kad su roštilji i parti i poljeti, paljenje šuma koje smo spomenuli, odnosno kućna grijanja najpopularnija, odnosno najpotrebnija po zimi. No zašto su te čestice tako opasne po zdravlje? Najsitnije čestice prodiru najdublje u ukupno, znači i plućni, ali i srčano krvožilni sustav. Zato nam je zagađenje zraka ne važno samo za akutne i kronične simptome na razini dišnog sustava, nego i s obzirom da smo nacija koja je opterećena srčano krvožilnim bolestima, to nam je javno zdravstveni prioritet. Kroz ovako proširenje mreže, mi kao zdravstvo moći ćemo lakše te podatke koji su vrlo kompleksni promatrati da bismo davali prijedloge kako spriječiti dodatne učinke zagađenja okoliša na ljudsko zdravlje. Projekt se naziva RQ, nositelj je Državni hidrometeorološki zavod koji osim ovog u Zagrebu sveukupno podrazumijeva izgradnju 6 novih i modernizaciju 18 postojećih postaja za kvalitetu zraka diljem Hrvatske i njegova četverogodišnja provedba završava ovog mjeseca. RQ je vrijedan 16,5 milijuna eura, od čega se 85% financira sredstvima Europskog fonda za regionalni razvoj, dok 15% iz državnog proračuna.